Mene zanima nekoliko stavki iz proračuna za 2018. Prvo, ako možete sebi zabilježiti, budući da se ne vraćam za svaku stavku posebno, pa onda stranica 2. Ostali ne spomenuti rashodi poslovanja. 3.107.600 kuna. Dakle, to je skoro 10% proračuna, ako me zanima na što se odnose ne spomenuti rashodi. Budući da to nije tako mala cifra. Dalje, stranica 5. Rad Vijeća Srpske nacionalne manjine. Dakle, zanima me kakve su obveze općinskog vijeća ili načelnika, koliki iznos bi trebao biti, je li to ima nešto određeno, ili ako napravimo komparaciju s drugim općinama ili drugim gradovima, koliko druge općine ili drugi gradovi daju za rad vijeća ove nacionalne manjine. Dalje, stranica 8. Zanima me na što se odnosi kapitalna potpora za osnovnu i za srednju školu. Dakle, osnovna škola 250.000, srednja škola 100.000. Stranica 9. Stipendije 145.000 kuna. Ja ću vas pohvaliti ovdje za transparentne stipendije u odnosu na prošlu vlast. Sam sam bio student, znam o čemu govorim. Međutim, ovo povećanje nije niti blizu onog što se vi obećavali. Ako se vratimo unazad nekoliko godina, onda ćemo vidjeti da i HDZ za stipendije znao izdvajati 100-120.000 kuna. Dakle, koliko se sjećam, vi ste za stipendije obećavali 300.000 kuna, a ovdje stoji 145.000 kuna. Dakle, duplo manje. Rekonstrukcija javne rasvjete, zanima me na što se točno odnosi ovaj dio, budući da je cifra od pola milijuna kuna. Dokapitalizacija vodovoda Korenica, stranica 15. Na što se to točno odnosi? Nisam čuo zadnje. Dokapitalizacija vodovoda. I konzultantske usluge EU projekti, stranica 16, budući da ste vi spominjali zaposlenje jedne osobe koja će se baviti ovakvim stvarima, ovdje je cifra 170.000 kuna, ukoliko bi se zaposlila jedna osoba koja bi radila na EU projektima, dakle cifra bi mogla biti sigurno za trećinu ili 2/3 čak manje od ove koje. Hvala. Rashoda iznos je velik, međutim sukladno računskom planu takav naziv stoji, oni se zovu ostali rashodi, kao što sam rekla, tu spadaju znači tekuće i kapitalne donacije neprofitnim organizacijama, znači sve ono što ćemo mi dati prema sportskim, kulturnim, vjerskim i drugim znači organizacijama, to spada u te ostale rashode, kako se zovu, znači isto tako tu su predviđene kapitalne pomoći trgovačkim društvima, vodovodu i komunalcu, znači to su ostali rashodi. A dalje u posebnom dijelu proračuna na toj skupini vidite točno na šta se odnosi. Evo, tako se u grubo po računskom planu i rashodi zovu, znači odnose se na tekuće kapitalne potpore, znači javnom sektoru, odnosno neprofitnim organizacijama. I to zbirno bilo tako. Što se tiče Srpskog nacionalnog vijeća, znači Srpsko nacionalno vijeće nije udruga. To nije udruga. Znači one imaju svoje nekakve zakonske odrednice koliko se treba izdvajati za nacionalne manjine. Ja smatram da to nije previše. Mi možemo razmišljati ovako i onako, međutim manjina ima Srpsko nacionalno vijeće, ima prosvjetu. Prosvjeta imala 5.000 kuna prošle godine, ako ne čak i 3.
3. Znači, to je to što imaju Srbi kao manjina. Što se tiče kapitalne potpore osnovnim i srednjim školama, znači to su stvari koje se planiraju. Ja ne mogu ni garantirati da će to biti. Znači, to je prije svega zadaća županije da se brine o školama. Međutim, mi smo stavili 250.000 kuna za osnovne škole, jer ide ova škola u Korenici ide na energetsku obnovu, 600 i nešto je razlika, znači onoga što pokrivaju fondovi, i priprema energetsku obnovu škola na Mukinjama. Što se tiče srednje škole, znači srednja škola, u srednju školu bi trebalo dovršiti igralište, tribine i rasvjetu i parking. Znači parking i onaj prilaz do igrališta. Da li će to biti sve u jednoj godini i koliko, mi to ne možemo garantirati. Ali evo, planiramo u tim nekakvim iznosima, daj Bože da bude i više. Što se tiče stipendija, znači mi jesmo obećali 300.000 kuna za stipendije, ali vi ne možete prve godine raspisati natječaj u vrijednosti 300.000 kuna. Prije svega nisu bili u financijskim mogućnostima, ali s druge strane ne možete vi u prvoj godini dati sve stipendije. Zašto? Zato što i dogodine treba raspisati stipendije. Znači mi smo obećali 300.000 kuna i mi smatramo da će se tijekom ovoga mandata taj iznos i ostvariti. Rekonstrukcija javne rasvjete. Znači rekonstrukcija javne rasvjete, mi za sada imamo obećanja da ćemo dobiti od Ministarstva regionalnog razvoja 500.000 kuna za rekonstrukciju. Rekonstrukcija je bila, recimo, prelazak na LED rasvjetu. Izgradnja je nešto drugo, a rekonstrukcija je, evo recimo, prelazak na... Planiramo to i sad ćemo staviti u par sela jedan manji broj lampi od više izvođača. Neke lampe koštaju 1.000 kuna, neke koštaju 2.500. Ali vi ne možete tu uvijek birati najpovoljnijega, nego mi ćemo pokušati sad u par sela staviti po 10-ak lampi različitih proizvođača da vidimo kako se one ponašaju na ličkoj zimi. Ja se nadam da će to mogu čak obaviti sljedeći tjedan. I onda bi bilo dobro ići u rekonstrukciju rasvjete na području cijele općine. Dokapitalizacija vodovoda 50.000 kuna, to vam je zapravo budući da će dolaziti do ujedinjenja vodovoda Korenica i vodovoda Rakovica, to će vam doći na vijeće, znači da bi mi aplicirali ove novce za aglomeraciju, budući da je kanalizacija jedinstven sustav za dvije općine, onda će se mora doći do ujedinjenja društva. Temeljni kapital našeg vodovoda je 20.000 kuna, temeljni kapital njihovog vodovoda je 50.000 kuna. Sad tih 50.000 je predviđeno da se uplati u temeljni kapital kako bi mi bili većinski vlasnici tog društva kad dođe do ujedinjenja. Konzultantske usluge. Znači, konzultantske usluge su... Ne možete vi zaposliti čovjeka da on sam aplicira sada. Znači, bez obzira što mi planiramo, znači, sljedeće godine zaposliti čovjeka koji će se brinuti za fondove, turizam i tako dalje, onaj viši stručni suradnik, ali vi morate imati konzultanta koji nam projekt prijavljuje. I to ćemo morati imati barem 2-3 godine dok taj naš, eto, ne stasa, da i on to može raditi sam. Znači, to je dao Bog da konzultantske usluge budu 1.000.000 kuna, to znači da su bili efikasni. Jer mi imamo konzultante koji se naplaćuju po učinku.
znači ima 5000 kuna je paušal, ali ne plaćamo unaprijed aplikaciju, nego plaćamo ako aplikacija uspije. Znači, u te konzultantske usluge spadaju i recimo gospođa koja je prošli put bila prezentirala ovu gospodarenje otpadom i znači tamo će i 40-50 tisuća kuna kad se donesu svi oni dokumenti koji budu trebali za gospodarenje otpadom. I matematički vama treba biti logično. Znači da mi ne možemo u prvoj godini dati 300.000 kuna stipendija. Ne možemo mi u prvoj godini dati 300.000 kuna stipendija. Što ćemo dati do godine? O tome se radi. Mi smo znači sa 70 povisili na 145 u prvoj godini mandata. Znači, mi ćemo doći do te cifre po 300.000 kuna. Ali što će, ako mi damo 300.000 kuna ove godine, što će dobiti oni do godine? Znači, o tome se tu radi. Nije to nikakvo znači, izbjegavanje predizbornih obećanja. Meni je to razumljivo. A copy-paste nije. Znači, ovdje vi imate 37 milijuna kuna. Ja bih bio sretan sa 30, bio bih presretan. Vi u proračun morate staviti sve ono što aplicirate i sve ono što tražite. Ako vama stavka, vi aplicirate na fond, a vama stavka nije otvorena, vi nećete dobiti. Znači oni će tražiti, znači mi apliciramo na reciklažno dvorište, to reciklažno dvorište mora biti tu i mora biti predviđen nekakav iznos. Mi idemo na ovaj program Zaželi, on je 3,2 milijuna kuna, mi ga moramo predvidjeti u proračunu za sljedeće 3 godine. Znači ja bih bio sretan sa proračunom 30 milijuna kuna, bio bih presretan. Ali u ovu općinu će sljedeće godine stići puno više novaca od ovih 37 milijuna kuna, ali ne sve preko općinskog računa, uglavnom preko računa vodovoda. Znači 10 milijuna kuna je obećano od Hrvatskih voda za nas i Rakovicu, na sanaciju cjevovoda i vodoopskrbu i ja se nadam do veljače da će ova aglomeracija biti aplicirana. I mi sad jedino što ne znamo iznos i postotak koji će financirati fond, pa prema tome znači ta aglomeracija kroji cijeli taj proračun i plan kako ćemo mi zadovoljavati ove druge stavke. Reći da je meni matematički to razumljivo, međutim ja govorim o vašim obećanjima. Dakle, ono što ste vi obećavali, vi ste tamo lijepo napisali, svake godine 300.000 kuna, to nisam ja pisao, to ste vi pisali. I da ne spominjem sad druge projekte, ali dobro, obećanja ludom radova. Web stranica, Facebook stranica, svaki dan su objavljivale vijesti. Pa čak i ako pada snijeg ili će biti kiša. Da ne govorim o stipendijama i učenicima, odnosno studentima koji su dobili stipendije. Krenula je neka mantra pred lokalne izbore, zna se da svi malo se zastrane, ali sve jedan student koji je dobio stipendiju je bilo itekako transparentno. Ti studenti nisu bili iz moji susjedi, na primjer, kao što su ovi sada, ja ne želim to sad posebno potencirati, ali vidi se da su jedan dio studenta je susjedi svog zamjenika načelnika, a drugi dio je susjedi svog načelnika i nekakva rodbina i tako dalje. Tako da se o tome isto tako dalo malo raspraviti. Rekli ste u vašoj kampanji da će svi studenti dobivati stipendije. To postoji zapisano je. Tako da ovo je jedno obećanje na kojim krilima ste i dobili jedan velik dio glasova. Opet vas moram podsjetiti da ste spominjali za javnu rasvjetu da smo mi kupovali žarulje za ne znam koje novce, a na Njuškavu ima za manje novaca. Sad ste spomenuli da ovisi od proizvođača, da može biti od 1000 do 2500 kuna. A govorili ste znači da se mi tu razbacujemo s novcima.
Što se tiče konzultantskih usluga, isto tako nam se spočitavalo oko tih konzultanata. Samo želim ovdje posebno istaknuti da ovaj proračun zaista je copy-paste našeg proračuna. Kogod, mislim, ima i usporedba u projekciji za naredne 3 godine da je to manje više sve isto. Jedino onaj dio gdje ste rekli se odreće od plaće i tako dalje, vidi se da će na plaće ići dosta više. Znači u sve jednoj tvrtki će opće Švezera, čini mi se da ćemo mi zaposliti radnika. Vi ste rekli da će ovdje zaposliti još 4 djelatnika. Mi znamo da su izvorni prihodi temelj za obračun, odnosno za broj djelatnika u općini. Mi smo sad tu već negdje na limitu prema našim izvornim prihodima, vi ćete zaposliti još 4 djelatnika, znači da ćemo preći, debelo ćemo preći taj limit. Ona inicijativa MOST-a da to bude 10%, sad je na 20%, ali po ovome mi se čini da ćemo biti negdje na preko 35% da ćemo izdvajati za plaće, možda i 40%. Znači to je apsolutno protivno zakonu. Nadalje što sam želio još spomenuti, neću ići staviti po stavku, ali vidi se znači da ćemo sve jednoj firmi povećati na plaćama sredstva, odnosno rashode. Članarina Lago Imka spominje se na 2 mjesta, sad mi nije jasno. Jel mi ostajemo u Lagu ili ne? Strana 10, glava 6 gospodarstva. Sljedeće pitanje mi je izgradnja turističke infrastrukture u iznosu od 1 milijun kuna ili više, gdje će se raditi te staze, šetnice, cikloturizam i tako dalje. Postoje nekakva projektna dokumentacija ili je to samo naša ideja da će dati 1 milijun kuna za neke staze i gdje će ići na pojma. Iz ovih papira se to ne da vidjeti. Provedba programa zapošljavanja žena 1 milijun kuna. Nemam ništa protiv zapošljavanja žena, ali bojim se da ja već sad znam njih. Rekli se da će se zaposliti 20, ja ću imenom i prezimenom napisati 17 na papirić, pa kad se te zaposle vidjet ćemo koliko sam bio precizan. Neću 20 jer i na kladionici uvijek fulam 3, pa 17 pogledat ću ja i evo, toliko o tome, copy-paste proračuna, nikakva novost nije došla sa nezavisnom listom, stop. Nisam primijetio da će se nešto promijeniti u ovoj općini, izdvaja se za škole, možda evo kažem ovaj socijalni program, ostao je skoro isti, jedino to samo zapošljavanje, vjerojatno otplaćivanje dugova iz zadnje kampanje za lokalnu samoupravu. Zahvaljujem, Stojan Lukić. Tiče stipendija i susjeda i rođaka, znači 5 studenata koji je dobilo našu stipendiju je dobilo državnu stipendiju. To što govori, jel govori to što? Da stipendirate 2 put isto učenje? Ne, nego da smo napravili dobre kriterije i da su ti svih 5 studenata koji je dobilo naše stipendije, dobilo je državne i odreklo se ovih stipendija i koristi državne. I se to kad dogodilo prije oči. Ovo zadnji put sam imao taj primjer naš. Ko? Znači, mi smo tražili, u predkampanji 4 mjeseca da objavite ko je dobio stipendije prošle godine ili niste htjeli objaviti. 4 mjeseca. Je to bilo cijelo, znači, Petra Živković, Tanja Živković, Baručić, Nikolić, ko je ono bio još 5? Svi su Laura Vuković, svi su dobili državne stipendije. To znači da ta stipendija nije namještena. Znači, nema veze s tim. A mi možemo vidjeti izlistaje kako ste ih vi dijelili i ko je završio fakultete. Što se tiče javne rasvjete, zaboravio sam pitanje. Što?
sjednica, nije ništa što. Da, ja nikad nisam rekao da ste se vi razbacivali s javnom rasvjetom, malo bolje možete pogledati, znači vi niste tražili nijednu LED lampu kad se ona dijelila šakom i kapom. Znači od Knina do Splita sve svijetli u LED lampama. Samo u ovoj općini ne svijetli. Znači, kad su se dijelile i mogle su se dobiti šakom i kapom, vi niste tražili ni jednu lampu. A javna rasvjeta i lampa ne može biti kriterij samo cijena. Znači, tu je i garancija, tu je i nekakve reference firme i tako dalje. Zato mi, objašnjavam ja, zato što me to pitate. Znači, zato mi stavljamo, upravo zbog toga da nema pogodovanja, stavljamo u više sela različitih proizvođača, na maloj količini primjeraka, da vidimo koje će se lampe pokazati najbolje. Što se tiče konzultanata, opet se da, znači, koja je razlika između naših konzultanata i vaših? Znači, vi ste, recimo, za 1.300.000 kuna, ove koje nismo dobili, a bili su planirani, pa smo s toga radili rebalans, vi ste već platili 175.000 kuna. S Telekom znate, ama znate i pozdravljate, da ste se tu na Kovniku, nemojte sada... Ja poznam sve svoje suradnike. Normalno, pa znate tko su i platili. Jeste li im platili 175.000 kuna? To ste vi posljedili. Jeste, pa platili ste. Niste vi platili, vi ste potpisali ugovor, ja sam morao platiti kao sve. Tome se radilo. Znači, vi ste platili 175.000 kuna unaprijed. A mi ćemo konzultante plaćati ako projekt prođe. U tome je razlika između HDZ-a i Stopa. Isto plaće. Vidi se da u svim firmama plaće idu gore. Ali isto tako, vi ste potpisali isto ugovore po kojima, i kolektivne ugovore po kojima plaće idu gore. A s druge strane, znači, nismo mi probili, nismo mi blizu 20%, nego vi računate svoju plaću i plaću svoga zamjenika, koja je bila izuzetno velika, ovih 6 mjeseci što niste razili, da dobijate odgovor. A to je, znači, to vam ja govorim, što se ne računa. Znači, ovi, kako se zove, načelnici, a ja vam govorim, ne, nego vam ja govorim da ove plaće nisu ni blizu 20%. Nisu ni blizu 20%, nemojte računati svoju plaću i plaću zamjenika zato što se plaća načelnika koji je izgubio izbora i još uvijek na plaćanje računa u postotak plaća. Turistička infrastruktura nisu samo staze i šetnice, evo to je i odgovor Božiću. Imali ste pitanje za ovu, kako se zove, Zvjezdanica. Znači, i Zvjezdanica spada u turističku infrastrukturu. Znači, poslali ste amandman. Da, znači, i jedna Zvjezdanica spada u turističku infrastrukturu. Mi ćemo iz te turističke infrastrukture raspisivati natječaje, gdje će recimo biti sufinanciranje uređivanja dvorišta, uređivanje prilaza zgradama, uređivanje okućnice, gdje ćemo mi dati recimo 50% onaj po nekakvom troškovniku, raspisivat ćemo takve natječaje gdje će se taj milion duplirati i povećavati, jer ćemo poticati i iznajmljivače i ljude koji se ne bave turizmom da uređuju okućnice i da ovo mjesto izgleda bolje. Što se tiče zapošljavanja žena, znači to je projekt u projekciji, ja se nadam
će biti, to je još otvoreno. Što se tiče stipendija, valjda jedna od dvije stvari koje je nova vlast dobro napravila, to su stipendije. Ja sam sam bio student, nisam se mogao javiti na javni natječaj, jer ga nije bilo. I ja ću ponovno reći da je ovdje po meni jako ružno licitirati sa imenima. Ovo su moje bivše učenice, koje su bile izvrsne učenice. I tu spominjati imena, mislim da je to ispod svake razine. Tako da, jedna od dvije stvari sigurno koje su dobro napravljene, to je onda barem ova transparentnost stipendija. Ali apropo ovoga što ste vi, načelniče, rekli, meni se ne sviđa takav diskurs naše stipendije i vaše stipendije. Dakle, ja ne želim živjeti u općini u kojoj postoje naše stipendije i vaše stipendije. Jer to nije ni vaš novac, niti je to novac HDZ-a. Nego je, kao što ste i sami znali govoriti, to je novac onih koji žive ovdje. A sad ste rekli naše stipendije i vaše stipendije. Pa ja ne želim živjeti u takvoj općini. Zahvaljujem. Dakle, vi ste upravo spominjali HDZ-u o rječniku kojeg su oni koristili. Naše. Vi sad ponavljate, to su naše stipendije. Što to znači naše stipendije? Vi ste dali. A niste vi dali. Ja se ispričavam, neću nikad više. Šta da kažem? A ne, teško je priznat pogrešku. To mogu razumjeti. Ali vi ste o tome pisali. Kako se lako zaboravi čiji je to novac. A sad vi tu licitirate naše stipendije. Tko daje te stipendije? Koja je to mantra da ja nisam spustio svoju plaću? A pitajte gospođu iz računovodstva, da li sam ja posebnom odlukom spustio svoju plaću za 2700 kuna mjesečno? I zašto vi to ponavljate iz sjednice u sjednicu i onda tvrdite da se vrte uvijek iste priče? Vrte se uvijek ista pitanja, a onda su i odgovori isti. Općinsko vijeće tu odluku, ne može netko sam sebi smanjiti plaću bez da općinsko vijeće nije to izglasalo. Znači, koeficijent je vama načelniče ostao isti. Isti, a Vi primate... izdvaja. Ne, može on izdvajao sam i ja. Što, ja nisam donosio nikakvu odluku, izdvajao sam. Ko ne izdvaja za udruge, članstva nekakva i tako dalje. Što će mi odluka za to? I izdvoji i nemaš što pričati o tome. Znači, mirovinsko, zdravstveno i tako dalje vi primate, ali tako, temeljem onoga koeficijenta. Znači, niste spustili plaću i to je vrlo jasno. Općinsko vijeće je to koje donosi koeficijente za dužnosnike. Tu nema uopće nikakvog drugog argumenta da se kaže pa je ovako, pa onako. Vrlo jasno donosi se na dnevnom redu općinskog vijeća. Predsjedavajući, gospodine načelniče, zamjenici, gospodine vijećnici i vijećnice. Pred nama je ovaj proračun koji je po meni nerazvojni, nerealan, nesocijalan, nekulturan, a evo elaborirat ću na sljedeći način. Na stolu smo dobili, dakle, drugi rebalans proračuna koji je za 13,4 milijuna manji nego ovaj. Ja ću se referirati samo 13,4 milijuna. Ja ću se referirati na prihod i malo zera na rashod. Dakle, 2017. imali ste 3,7 milijuna od poreza i prireza na dohodak od nesamostalnog rada. Sad ste planirali 4 milijuna. Dakle, pomoći, to već je nešto gospodin Bože govorio, dakle, tekuće pomoći nenamjenskih sredstava 3 milijuna kuna ste zaplanirali, a prošlu godinu, odnosno ovaj rebalansiran dio koji ste predložili je samo 150.000 kuna. Dalje, zakup poljoprivrednog zemljišta je 900 prihodnog imovine i zakup poljoprivrednog, kako je Marina to objasnila. Mene zanima konkretne stvari. Neko je šta obećao, kako ste, na osnovu čega ste vi to planirali. Sad
je bilo 359.000, ove godine sad je 900.000. Dalje, prihodi od upravnih administrativnih pristojbi, pristojbi po posebnim propisima i naknadama u ovoj godini je bilo 747.000, sad je 1.665.000. Konkretno mi zanima odgovor, kako ste to dobili uopće? Dalje, opet ću se i samo ću se referirati na onaj famozni ugovor sa DGO-om, odnosno ova izmjena. Ne znam ko vam je to radio ili ne znate računati, ali kako piše, naravno da se ravnoteža onda radi u rashodima, o tome neću. Ako nema ovog pristiglih ovih prihodovnih sredstava, kako ćemo onda pričati o rashodima? To su nerealne stvari. Vi kažete da su neki obećali. Ja tako nikad nisam radio u proračunu. Pomoći iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, dakle, bilo je 0 kuna ove godine, sad je 1.020.000. Tu piše opet pomoći Fond za zaštitu okoliša, dakle pomoći inozemstva. Ali ta pomoć, za čega konkretno 1.020.000? I ovaj prihod od prodaje zemljišta 300.000 kuna, zanima me što vi to želite prodati? Koje zemljište? I samo ću se još referirati na dvije stvari vezano za program, ali dobro, o troškovnom dijelu, neću ići kroz ove stavke rashodovne i tako dalje, nego ću vas upitati za trošak sufinanciranja prehrane učenika u osnovnom školstvu. Dakle, to je iz kasnije program javnih potreba u školstvu. Vi ga tu planirate sa 170.000 kuna, a sada je 196.500 potrošeno ove godine. Pa je moje pitanje sljedeće. Šta se tu financira, odnosno da li ste vi odustali od sufinanciranja prehrane, besplatne prehrane za treće dijete? Također sufinanciranje cijene prijevoza učenika srednjih škola, ovdje je 100.000 kuna, ove godine ste potrošili 114.500. To znači da od gospodina Šime Pavlovića neće biti neki razred, neće neko putovati ili struktura tih putujućih učenika drugačije. Znači, izvršene stvari, odgovorite, molim vas. I sljedeće ovako, što se tiče javnih potreba za kulturu u 2018. godini, nevjerojatno izgleda da u ovoj općini caruje nekultura iz sljedećeg razloga. Rebalansirali ste ove godine sa 9 milijuna kuna na 579.000 kuna je rebalans, dakle, pri tome je onaj HIC bio 5 milijuna ili koliko, znači praktički ostaje za sve ostale kulturne stvari koje se trebaju događati u ovoj općini samo 598.400 kuna, bez HIC-a. Pa mislim da po djelatnostima, kako je to gospođa Mirina u nekim ranijim mandatima lijepo objašnjavala, pa po djelatnostima raspoređivala postotke različitih djelatnosti, bilo bi dobro, Marina, da smo isto dobili službenu zabilješku, prvi puta je ne vidim u ovome prijedlogu proračuna. Zahvaljujem, gospodin Žarević. Dobre volje. Znači, mi smo prijedlog proračuna dali prije više od mjesec dana. I rekli smo, svima su, svačije primjedbe su dobro došle. Dostavio je gospodin Čiro Majetić i Božić, i to izvan roka. Znači, ali su dostavili nešto. A znači, koji je cilj sada svih ovih vaših prigovora, ako vi zapravo niste bili, znači, vama da je bilo do proračuna, vi bi u roku prigovarali. Znači, vama nije u cilju da se proračun poboljša, nego je vama u cilju, evo da sad u trenutku donošenja proračuna pitate ovo, ono. Znači, zašto niste vi to napismeno dostavili nama prije 1.12. kad imali ste i poziv i rekli smo da ćemo obratiti na sve dobre prijedloge da ćemo uvažiti. Zbog čega? Kakav je proračun bio prošle godine? Idemo vidjeti prihode od Ministarstva regionalnog razvoja.
milijuni planirani, kune nije tučeno. Opet, plaćali konsultante za KIC, kune nije povučeno. 5 miliona ste vi predvidjeli europskih novaca. A što ste aplicirali? Što ste vi aplicirali, a 5 miliona ste predvidjeli prihod? Ni na jedno pitanje, ni jedan odgovor. Ni na jedno pitanje. Ja uopće nisam govorio o troškovima, gospodin načelniče. Ja se slažem sa vašim prijedlogom trošenja. Ja se ne slažem sa prihodima. Ja sam govorio o prihodima. Ja molim da mi odgovorite na to. Bilo ono pismeno, bilo ono usmeno na ovoj službenoj sjednici, ali vi uopće ne odgovarate. Vi govorite o Markovim konakcijama. Ja sam vrlo konkretno pitan. Pred nama su ove stvari. Ja nisam uopće govorio, ja se slažem sa ovim, i Čirenim, i vašim, i sve se ja slažem sa vašim rashodima. Ali se ja ne slažem sa prihodima. Ja sam o tome govorio, a vi niste o tome ni riječi govorili. Ni riječi. Ja sam samo o rashodima govorio konkretno. Jeste li ukinuli besplatno prehranu trećem djetetu u školu? Ja sam to pitao, ja molim da mi to odgovorite. Konkretno, da, ne, jesam, nisam, napola, što ja znam što ćete mi reći. Ja sam to pitao. Što se tiče rashoda. A pitao sam što se tiče prihoda sve ovo. Jeste li se onda dogovorili, ako ćete da preinači pitanje, sukladno vašem ugovoru, 30% znam da računa koliko je 6 miliona 289. Vi planirate sa 1,5 miliona na stranici 3, dakle 5045, a ono je 1.886. Jeste se svi, vi sa nacionalnim parkom dogovorili. Nećemo ukinuti mi prijevoz. Što je još? Što je problem geodetske izmjene? Pa što niste planirali sukladno ugovor? Kako nisu planirali? Pa niste. Pa kako? 30% od 6 miliona 289 koliko je? U ugovoru piše. 30? Što 30%? 30%. Od pravnih osoba sufinanciranje. Sufinanciranje od javne ustanove 30% na 6 miliona i 289. Evo vam tu u tekstovi. A nije milion i kolega. Nije mi jasno, mislim, što je 30%? 30% je... Ako da ćete u 2017. Ante, da ćete u 2017. imati sufinanciranje na stranici tog 2017. 30 ugovornih poslova. I ono to, 6,289. Nije milion i... Niste planirali to. 30%, mi imamo 11%. Ne vi, nego pa... Ja ne znam, direktno njima, izvođaču. A što se tiče prihoda, pa ja vama govorim upravo to. Pa kakvi su vaši prihodi bili lani, bili 35 miliona kuna? Kad smo mi preuzeli vlast na pola godine, vi ste imali 8 miliona kuna. U pola godine našega mandata mi smo napravili duplo više nego vi. U redu je da se drugi dio godine puni bolje nego prvi dio godine, ali smo u pola godine ostvarili 16 miliona. Referiram gospodine načelniče po drugim izmjenama i dopunama proračuna. Znači, bile su i prve, sad su danas i drugi. Kome vi onda proračun govorite o HDZ-ovom proračunu? Pa vi drugi puta mijenjate proračun. Ja sam na vaš proračun, na druge izmjene se ja i uspoređujem. Ne na naš. Na naš ne, na vaš. Na vaš, to je drugi. Pa donijeli ste prvi, sad ste predložili drugi. Ja se na tu razliku referiram. To je vaš proračun, ne naš. Ne znam ja, pa to je zadnja točka dnevnog reda i repa. Pa ja vam to govorim da ste vi planirali kontra vašega drugih izmjena i dopuna. O tome pričam. Vi pričate o Markovim konacima, o nekakvom prvom proračunu iz prošle godine, HDZ-a. Ja ne govorim o tome, ja govorim o vašem proračunu, drugim izmjenama i dopunama. I to uspoređujem. Ja vas molim da mi odgovorite, evo, odgovorite mi najveć, kogod hoćete mi odgovoriti. Dakle, ova najveća stavka na stranici 4, dakle, razdjel ove stavke, 63 konta. Čekajte, zašto mi pričamo o zadnjoj točki dnevnog reda, a ne pričamo o proračunu? Ja govorim o proračunu, stranica 4. Lijepo govorim, stranica 4. Stalno govorimo o trojci i četvorci. Evo najveći dio, to je 13 miliona kuna. Molim vas, odgovorite mi što vam je to prodaje kuće stanova 250 000? Što je to Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova EU 4,5 miliona? Što je to Ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture 1.700.000? Što je to kapitalne pomoći temelje prijenosa EU sredstava 6,5?
tamo sam rekao za govornicu, ne na obećanja, nego na konkretne projekte, stvari, ugovore koje ste vi u međuvremenu potpisali ili niste potpisali. To je 13 milijuna kuna. O tim upravo razlikama govorim. To su biti, upirem tu prstom, to je ta razlika između vašeg drugog rebalansa i ovog što sad predlažete za 2018. To je 13,4 milijuna, ovdje je 13 milijuna. Odgovorite mi te 4 stavke. Izvolite, gospodine Šumić. Je to samo iz rukava ili je to ovako? Gospodine Čvrsto. Čareviću, ja vas molim. Znači, mi smo radili rebalans na nekih 26 i nešto. Zašto? Zato što smo očekivali da će možda doći aplikacija za KIC 1.300.000 kuna. Nije se pojavila. A vi ste je aplicirali, a mi smo je čekali. I sad vidimo da u ovo vrijeme do Šašća ona neće doći. Pa znači vi ste tamo neke stvari predvidjeli, mi smo to čekali, čekamo, ali nikako da dočekamo vašu... Kada ste prvom izmjenom onda sklonili? Pa kako da mi prvom izmjenom izbacimo 1,3 milijuna zbog... Zbog hrabrosti. Zbog hrabrosti kako da izbacim ako sam ja platio vašu aplikaciju 175.000 kuna i da je ne čekam? Čekaj. Pa platio sam je i čekao sam je i sad vidim na kraju godine da ona doći neće. O tome se tu radi. I naravno da smo se mi nadali da će možda stići nešto iz regionalnog razvoja, iz ovoga, iz onoga, nije stiglo, od vaših aplikacija nije stiglo ništa. Vi ste predvidjeli to. Mi sada predviđamo od Ministarstva regionalnog razvoja reciklažno dvorište. Sada ga projektiramo. Kako se zove, projektnu dokumentaciju za sanaciju odlagališta. 500.000 kuna za led rasvjetu. Ko je obećao? Mislim, postoje dopisi i postoje nekakva obećanja. E sad, ako lažu mene, slagat ću i ja vas. O tome se tu radi. A neke stvari nikako nismo mogli dobiti, nikako mi više ne možemo povući ono što normalne općine su uvijek povlačile. Kao što je dom kulture, kao što je fasada, kao što je stolarija. Znači, tu tražimo nešto unatrag, međutim, svi se čude da od 17-16 milijuna kuna za KIC ništa nije traženo. Svi se čude i krste se. Ne znam što da vam kažem, stvarno. I niste rekli prijenos EU sredstava 6,5 milijuna, na osnovu čega su to planirali? Prijenos EU sredstava, pa evo recimo unutar toga je i ovaj ZŽ. Unutar toga će biti i cesta za Drakulić-Rijeku, aplikacija na Drakulić-Rijeku. To su recimo dvije stvari koje su već napravljene. Tako da, gdje piše? Ministarstvo prometa isto vidjet ćemo. Mi smo stavili ono što nam je obećano. Za nogostup Jezerce Rastovače. Jezerce Bukinje, pardon. Da konačno pokušamo riješiti ono na čemu je HDZ dobivao 20 godina izbore. Ide cesta za Čanak isto. Ide cesta za sufinanciranje Bjelopoljskog tuka, županijskih cesta, sve to ide. Isto dogovor je, predvidjeli smo sredstva za sufinanciranje županijskih cesta. I nećemo, dobili smo 4 glasa u Čanku, ja mislim da im trebamo to odužiti se. A nećemo pričati iz godine u godinu cesta do Čanka i krenuti s bagerima ko na Pelješki most prije izbora. Hvalite, gospodine Rašić. Replika, gospodin Lukić. Samo kratko ste za ovo zadnje. Može. Zar nije cesta za Čanak županijska cesta? Znači, cesta za Čanak je županijska, međutim, ako lokalna samouprava sufinancira određenim dijelom, onda mi
skačemo, postavimo prioritet. Koliko ćete vi sufinancirati? Mi smo proračunom odredili 250.000 kuna i za to bi po izračunima dobili 2 kilometra. Sad, ali radi se, o čemu se ovdje radi? Radi se o tome da vi uopće ne zaslužujete da nema odgovora na pitanja. Zato što ste imali 15 dana da nam pišete, predlažete primjedbe i da ono što je dobro i uvrstimo. I uvrstili bi sve što je dobro. I sad kako se zove, idemo razglabati o svakoj točki pojedinačno. Zahvaljujem, replika, gospodin Žanović. Ja molim da, ovdje se krši poslovnik, molim da me gospodin načelnik ne vrijeđa ovdje. Ne može on meni naređivati kad ću ja njemu šta odgovarati, ovdje meni kao vijećnik. Ja sam vijećnik, ovo je vijeće, gospodine. Mi smo tu vijećnici, on predlaže ovo što predlaže. Ja imam pravo pitati. Apsolutno. Zahvaljujem. Gospodin Luktić, replika. Vuče se već duže. Da, izvolite. Hvala predsjedniče. Pa ispada da u ove 4 godine i ove godine prije da nitko ništa nije radio, evo sad ste vi u ova 3 mjeseca napravili više nego iko do sad u cijeloj povijesti općine Plitvička jezera. Pa spomenuli ste isto i obnovu zgrada, pa evo moram replicirati da smo uveli naplatu pričuve, ali ne može se obnavljati zgrada ukoliko nije etažirana, ukoliko se ne zna 100% vlasnik. Mi jesmo na nekim zgradama, čak smo i neke stanove sufinancirali, uređenje i tako dalje. Ova zgrada komunalca je obnovljena, koliko znam. To je što se tiče fasada, znači treba izvršiti etažiranje i da se ljudi prihvate prikupljanje te pričuve jer ne može općina ulagati tuđu imovinu. Zato su iskupljala ta sredstva nisu bila baš nešto previše značajno da se može obnoviti cijela zgrada i tako dalje. Čekali smo znači da se obavi etažiranje i da se riješi vlasnički odnos. Što se tiče projekata, vi se hvalite našim projektima non stop, ali ne prihvaćamo ovo da mi nismo baš ništa radili. Znači pričam sada o aglomeraciji vodovoda i odvodnje u općini Plitvička jezera. Vidjet ćete, sami ćete osjetiti na svojoj koži već i sad, ali polako, koliko treba vremenski da se nešto isprojektira, da se ishode dozvole, da se ishode suglasnosti suvlasnika i tako dalje. To su projekti koji traju po godinu 2 dana, tako da mi smo tamo uhvatili jedan dobar lauf i sve smo ostavili vam u nasljeđe. Osim, nismo vam ostavili dugove, nego znači nekakav kontinuitet. Nije, ja ponavljam, nije općina počela s vama, niti će s vama, nadam se da neće izmišljati. Ali kako je krenulo? Zahvaljujem. Što se tiče Fonda za energetsku učinkovitost, sufinancirane su brojne stvari u ovoj općini. Prije svega uzeli smo 2 vozila u komunalcu, sufinanciranjem fonda. Vi ste uzeli vozilo za keš u kantu sa svojim novcima. 2 mobilna reciklažna dvorišta, oko 4000 kanti. Imamo na raspolaganju oko 10 milijuna kuna za sanaciju odlagališta otpada u Vrpilama. Samo se čeka da se riješe imovinsko-pravni odnosi. Financirano je zatvaranje odlagališta otpada na Prijeboju, tako da ne može se reći da nama fond ništa nije sufinancirao i da mi od tog fonda nismo ništa tražili. Zašto ovaj projekt sufinanciranja KIC-a nije prošao? To se morate vi sami sebe zapitati. Da. Zato što ste vi preuzeli vlast, na vama je bilo dalje, znači, razgovarati sa konzultantima i da se taj posao odradi do kraja. Evo i pripremili smo vam čak od naših brojnih, mogu reći da su tu uloženi veliki napori da se općina vrati, barem da dobije status brdsko-planinskog područja, što se sada na kraju i dogodilo. To apsolutno nema veze s vama, moramo i tu opomenuti, to je isključivo naš posao. Kao i kad Pa moram reagirati, mislim, dobra, jasno, dobra volja i vaše procjene, to vi možete ostaviti za sebe. Dakle, ja ovdje govorim o zakonskoj proceduri. Vi ste rekli malo prije, 50 minuta, dakle, da je to bilo izvan roka. Ne znam što je tu nelogično, što je tu nepravilno, što je tu loše.
Ako sam ja podnio amandman prije 3 dana ili 2-3 dana, čim se srijeda, utorak srijeda, što je tu negativno? Vi niste imali vremena, u čemu je problem? Zašto vi procjenjujete da to nije dobra volja? Što je u tome negativno? Dakle, ide u korist građana i vi procjenjujete da to nije dobra volja. Vi morate shvatiti da ste vi općinski načelnik i da se vi morate držati onoga što je propisano, a ne nekakvih procjena dobre volje. Općinskog vijeća općine Plitvička jezera. Dakle, po poslovniku općinskog vijeća općine Plitvička jezera, članak 55. Amandmani se upućuju predsjedniku vijeća najkasnije jedan dan prije održavanja sjednice vijeća na kojoj se raspravlja o tom aktu. Dakle, da se amandmani mogu upućivati ne samo dan prije, nego da se mogu čak iznimno, ako se većina članova vijeća složi, kao što vi kažete, ako ima pozitivnih prijedloga, a ja se nadam da su moji amandmani pozitivni prijedlozi, svaki član vijeća može amandman na prijedlog akta podnijeti na samoj sjednici u tijeku rasprave i do zaključenja rasprave pisano ili usmeno uz obrazloženje. Da ovakva rasprava konstruktivna, kako ste vi načelniče rekli, gospodine predsjedavajući rekli, da bude od svih nas. Ovdje imamo 3 računovođe. Gospodin Bubalo, gospodina Roža i gospođa Marina. Meni je žao što gospođa Marina i gospođa Roža malo bolje isto nas ne upoznaju sa računovodstvenim politikama i na načinima na koji se stvara proračun. To mi je žao. A direktno sad odgovaram gospodinu Bubalu na proizvodnoj procjeni da je se prije Domovinskog rata sjeklo ovdje 100.000 kubika i da je ovaj dio šumskog doprinosa manje zaplaniran nego što je to realno. Dakle, mi vozimo kola po zakonu o šumama, važećem, u kojima na predvornom dijelu gospodarenja šumama se uplaćuje 5% od cijene glavnih šumskih proizvoda na panju. Problem je ovdje, a to se opet slažem sa gospodinom Jovom, a to je da u općini treba biti neko zadužen da prati stavke proračuna. A to je, kada ste vidjeli, gospođa Marina, da je netko iz privatnih šuma uplatio jednu jedinu lipu šumskog doprinosa, osim državnog? Gospodina Vješćika, gospodina Božića, znači dobili ste ga na stol. Ja ću ga pročitati. Amandman na prijedlog proračuna općine Plitvička jezera za 2018. godinu na temelju članka 38 zakona o proračunu, Narodne novine broj 87/8, 136/12 i 15/15 i članka 38 općine Plitvička jezera županijski vlasnik Ličko-senjske županije broj 10/13. Predlažem sljedeće izmjene u prijedlogu proračuna općine Plitvička jezera. U programu, naziv programa, program javnih potreba u sportu, aktivnost kapitalna donacija Astronomskom društvu za izgradnju Zvijezdanice koja je planirana u iznosu od 100.000 kuna. Predlaže se novi iznos 200.000 kuna, a sa pozicije programa, odnosno smanjenja rashoda u programu gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture 4 kod nalaze evo Korenica, točka 4, uređenje groblja, ograde i staze. Obrazloženje amandmana na prijedlog proračuna općine Plitvička jezera po informacijama koje raspolažem s povećanjem predloženog zvjezdanica bi se uspjela završiti 2018. godine. S obzirom na duljinu izgradnje i na turističku perspektivu samog mjesta, smatram da bi se u 2018. godini trebalo završiti kompletno uređenje Zvijezdanice. Amandman je znači dostavljen na vrijeme. Evo, dajem ovaj amandman. Baš uz ove točke smanjenja rashoda iz komunalnog dela, odnosno od uređenja komunalne infrastrukture. Dakle, mislim da sam stavio konkretno uređenje groblja, budući da sam vidio da je tamo najveći iznos od pola milijuna kuna, smatram da je tu možda najbolje bilo tih 100.000 umanjiti. Znači, to je konkretno uređenje groblja, ograde, staze, činjenica. Zahvaljujem. Grobnih mjesta, projektna dokumentacija. Jedan projekt postoji za katoličko groblje na Gradini. Ostalo, ja koliko čujem da se radilo, međutim, meni nisu došli na stol. Projekti jest nešto nepotpuno za proširenje groblja u Jezercu. Znači, predvidjeli smo tolika sredstva. Budući da držim da se opet neće Zvijezdanica završiti u 2018. godini,
i da se to vuče već godinama. Mislim da bi s ovim napokon došlo do konca onoga što je početo prije već 10 godina. Za planirani iznos za iduću godinu 120.000 kuna, vijećnik predlaže iznos 320.000 kuna, ekspozicije, smanjenje rashoda, program gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture, komunalac d.o.o. Korenc, uređenje groblja, ograde, staze. Program utroška sredstava prodaje obiteljskih kuća i stanova u državnom vlasništvu na području posebne državne skrbi za općinu Plitvička jezera u 2018. godini. Obrazloženje amandmana na prijedlog proračuna općine Plitvička jezera, pronatalitetna politika i demografski razvoj općine Plitvička jezera treba biti na prvom mjestu. Trendovi u cijeloj zemlji su negativni, pa ni naša općina nije iznimka. Držim da bez demografske obnove i demografskog razvoja nemaju smisla nikakve druge stavke. Predloženi iznos je minimum onog što možemo napraviti. Otvoreno raspravu, pitanje ovog amandmana. Izvolite da smo. Pa evo, ja bih još jednom volio apelirati na sve vijećnike da glasaju po svojoj savjesti, da ne budu ljudi sjene. Možemo mi lamentirati i govoriti o svim drugim stavkama u proračunu, međutim, ukoliko mi demografski ne poboljšamo našu politiku, kao što sam napisao, to se ne tiče samo našeg mjesta, to su trendovi u cijeloj zemlji. Svjedoci smo odlazaka obitelji iz ove općine. Dakle, smatram, gledajući usporedno sa drugim općinama i gradovima koji izdvajaju puno veće iznose, a mogu sad govoriti o nekim drugim iznosima unutar proračuna koji su izrazito veliki, smatram da ovo nije neki strašan iznos, ali mislim da bi to bilo, pa mogu reći, injekcija za one koji se odlučuju dobiti dijete. Poslije bi vidjeli onda koliko bi to išlo. Ja predlažem da se onda za 3., 4., 5. dijete daje određeni veći iznos. Znači, kad ja kažem da niste u roku, znači, smatram da ste vi to trebali predložiti nama prije, puno prije izglasavanja proračuna. Znači, mi smo ovu godinu osigurali 30% jeftiniji vrtić. Tu je puno veći iznos dugoročno od ovoga. Ja se slažem s vama. Ja bih vrlo rado da ja to napravim. Međutim, ja se nadam da će do kraja ove vlasti vrtić biti besplatan. To se ja nadam. Ne mogu reći 100%, ali se nadam da će to tako biti. Ove godine će biti 30%, znači to dijete koje je rođeno dobit će naknadu po istoj, kako se zove, isti iznos kao i ove godine, ali će, kad bude krenulo u vrtić, njegovi roditelji dugoročno imati veću korist. A da bi trebalo i to što vi predlažete i ovo, ja se slažem, ali mislim da isto ste, bilo bi dobro da se to predložili ranije. Zahvaljujem, replika. Dakle, ne idu sva djeca u vrtić. To je prva stvar. Tako da ne možete govoriti o tome, dakle, ne upućuju svi roditelji svoju djecu u vrtić, a drugo, nije ništa izvan roka, nije ništa prekasno. Dakle, amandman je upućen na vrijeme, vi ste imali priliku na svom klubu donijeti odluku, jel vi to želite podržati ili ne želite. Ja ću još jedan put apelirati na vijećnike nezavisne liste STOP, pa i SDP-a i SDSS-a, dakle da podržite ovaj amandman. Ukoliko postoji novac za sve drugo, a vidjeli smo da ima stavki koje su puno manje bitne od ovoga. Dakle, ovo je vitalna stvar za ovo mjesto. I smatram da taj iznos zbilja nije prevelik. Čak sam mislio staviti pola milijuna kuna, ali računajući, ajde da će, barem će se usvojiti, onda sam stavio 320.000 kuna. Zahvaljujem. Ja da se još nekada reći. Ako ne, dajem ovaj prijedlog, odnosno amandman na proračun općine Plitvička jezera, vijećnika Ante Božića na glasovanje. Tko je za? Tko je protiv? 4 suzdržani. 1. 5 je bilo za. Da, nema sve.
jesi ti bio za, ja nisam vidio. Da. Možemo prvo glasati. Tko je za? Ti si za. Gospodin Bukala digao ruku. Tri riječi, Jeli Boris za amandman. Za amandman, 4. Tko je protiv? Tko je suzdržan? Opet ću napomenuti prvo da nismo u materijalima dobili staru odluku, odnosno ne vidimo ovo povećanje od 5 na 8%. Međutim, ja bih se ovdje čak obratio građanima i rekao, dragi građani, vi jeste sjene. Jer ako vi govorite o komparaciji sa drugim općinama i gradovima, bez prireza 28 gradova u Hrvatskoj. Kad govorimo o prirezu poreza na dohodak, na desetke općina, 0%. Ovdje ide povećanje s 5 na 8%. Dakle, izbori su dobiveni na temelju toga kako se uzima od građana, kako će nova vlast davati. A sada se ide po džepu građana i onda kad ja uložim amandman za vitalnu stvar, to se ne prihvati. I nastane smijurija, apsurd oko glasanja. U kampanji ste pisali o Platonovoj državi, tamo su spominjali, ja ću reći građanima da oni jesu sjene, oni jesu okovani i bit će još više okovani. Posebne državne skrbi, sad čujem da će biti proglašeno brdsko-planinsko područje, odmah potom, ako je, dobro je. Ali mene zanima u članku 3, htio bih otvoriti jednu drugu raspravu, ponukan nekim kolegom koji je ovdje govorio prije mene u prijašnjim točkama, a to je što znači uobičajeno boravište na području općine? Na terenu i nikog nije bilo briga zašto na Plitvice selu ima toliko kućnih brojeva, a toliko objekata i zašto je ovako mala komunalna naknada. Zašto se vi u 20 godina niste pobrinuli da plaća onoliko koliko ko ima recimo komunalne naknade? Zašto vi niste evidentirali kuće na